stolu ne mogu. Gumu maknuli ova dva četvrta. Koga? Evo sve hrvatske povijesne postrojbe, postrojene su ovdje na Trgu Republike, a... godine je proslavila 20. obljetnicu, a koja nažalost zbog... Kreni, dalje, stop! Gospodine Župane, križivač... Bam, Gaspar Alapić, postrojena u čas spomendana. Poštovani gospodine Župane, počasna satnija kravat u kolomije, postrojena je povodom Dana Međimurske županije, vaš čas. Molim vas, izvršite pregled. Prijava na kolomije od dočasnik Petar Rušković. Gospodine Župane, vojnici 10. satnije grada Čakovca i u čas Dana Međimurske županije predao gardist Miško Popravnović. Međimurja. Prijavak podnosi ritmajster Branko Pavčec, zapovjednik postrojbe.